izvida i njihovog promišljenja. Sigurno imaju egzaktan broj, lokaciju, nazive teretana i tu odluku, isto tako sam siguran, nisu donijeli naprečac. Naime, svi skupa smo vrlo svjesni koliko svaka ovakva odluka ima utjecaja i na zaposlene i na vlasnike fitness, toga smo potpuno svjesni, ali morate nam dopustiti da u ovom trenutku na neki način očuvanje zdravlja bude na prvom. Ponavljati se, međutim, kad već pitate, dodati ću sljedeće. Dakle, ja radim svoj posao najbolje što znam i umijem i to će zasigurno neko procjenjivati. Uhvatio sam se u koštac sa najvećim izazovima zdravstvenog sustava i u ovom trenutku sam čak i zadovoljan što nisam popustio pritiscima i ucjenama koji su recentno bili na mene, nego sam omogućio zakonito djelovanje institucije. Isto tako ću reći da me malo žalosti što u medijskom prostoru je fokus sa osnovne teme, a to je pokušaj utjecaja i ucjene na dva visoka državna dužnosnika, dakle mog državnog tajnika i mene, je smaknut u drugi plan. Ono što sam zadovoljan je činjenica da smo odlučili zakon o odvijanju procesa.